Dobar dan svima i dobrodošli na naš mjesečni komentar tržišta. Danas su sa mnom kolege Dario i Jure koji će nam ukratko reći što se događalo u rujnu. Dobrodošli. Evo Jure, možemo li krenuti odmah s tobom, možeš li nam reći generalno što se događalo na tržištima u rujnu? Pa rujan je krenuo zapravo kao pozitivan mjesec za dionice, u smislu da imali smo nekakve vijesti iz Europe u vidu planova za suzbijanje energetske krize i potpore ekonomiji. No, nažalost, triježnjenje je došlo u polovici mjeseca kada su izašli podaci za inflaciju u kolovozu za SAD. Tamo smo imali pad inflacije, no ipak je taj pad bio nešto niži od očekivanja. I također ono što je još bitno napomenuti, inflacija kada ju promatramo kao mjeru bez energenata i hrane je zapravo još rasla u kolovozu. I upravo taj dio je najviše zabrinuo tržišta jer je taj dio inflacije, odnosno taj način prikazivanja inflacije dosta bitan, on je manje volatilan i teže ga je suzbiti i upravo zato centralni bankari dosta često informiraju svoje odluke upravo na temelju tog pokazatelja. A za potvrdu o brizi o toj inflaciji, možemo to tako reći i za Europu, smo dobili i na preliminarnim podacima za Njemačku, gdje je Njemačka zabilježila 10% inflaciju u 9. mjesecu. A Dario, kako su centralne banke reagirale u rujnu? Pa centralne banke su zaoštrile svoju retoriku. Drugim riječima, najavile su još veće dizanje stopa nego što su prethodno najavljivali i više nego što je prethodno očekivano. Naravno, to je bilo onda negativno i za obveznička tržišta, za dionička tržišta, zapravo za praktički svu financijsku imovinu. A da bi stvari bile gore, dodatan, recimo tako, šok je za tržišta je došao iz Velike Britanije. Naime, tamo tek novo osnovana vlada je najavila novi budžet u kojem je najavila i rezanje nekih poreza za neke građane što bi financirala zapravo iz novih deficita, odnosno to bi se financiralo novim dugom. Nakon toga je funta stvarno brzo pala i uostalom dugoročne britanske obveznice su doživjeli veliki pad unutar samo dan ili dva. I onda je njihova centralna banka, dakle Bank of England, morala reagirati na način da je uvela, odnosno najavila kupnju obveznica na tržištu kako bi jednostavno stabiliziralo obvezničko tržište. A interesantno je da su oni samo par dana prije najavili da oštriju monetarnu politiku u kojoj bi zapravo ne samo da bi kupovali dodatne obveznice, nego bi prestali kupovati obveznice što su ranije činili. Tako da, evo, i onda kako su tržišta povezana i kako je Velika Britanija ipak veliko globalno, 6. globalno gospodarstvo, taj pad obveznica u Britaniji povukao i pad obveznica i dodatni pad obveznica i u Americi i u Europi. Jure, jedno pitanje koje ponavljamo iz mjeseca u mjesec, jesmo li nakon pada u rujnu konačno dosegnuli dno na dioničkom tržištu? Pa to ovisi o par faktora. Do sada dionička tržišta su najviše bila pod utjecajem monetarne politike, odnosno odluke centralnih bankara, a posljedično i rasta kamatnih stopa. E sada, s druge strane, imamo očekivanja za sljedeću godinu, koja su, iako su nešto niža nego na početku godine, i dalje optimistična u smislu da se i dalje očekuje rast dobiti, uz marže koje su na povijesno visokim razinama. E sada, u tom kontekstu, kada slušamo nekakve razgovore sa regionalnim kompanijama, sa globalnim kompanijama, ono što mi vidimo je da se stalno spominju pritisci na marže u vidu inflacije plaća ili sirovina, energenata. Pa u tom kontekstu, da odgovorim na pitanje, još uvijek ne vidimo nekakav kraj, odnosno nemamo još uvijek pozitivan pogled, jer da bi vidjeli nekakvo dno, moramo vidjeti korekciju u tom segmentu također. Dario, kakav je plan sa obvezničkim strategijama za ovaj posljednji kvartal?
Pa, kao što smo u prethodnim mjesecima govorili, mi smo se zapravo pozicionirali konzervativno. Drugim riječima, prebacili smo se više u ulaganje obveznica zemalja niže kreditnog rizika, a smanjili smo ulaganja u zemlje više kreditnog rizika. Naprimjer, sada imamo u portfelju više njemačkih, nizozemskih, francuskih obveznica, američkih obveznica, a manje obveznica periferije eurozone i manje obveznica regije. Osim toga, mi zapravo ulažemo sada trenutno u kratkoročne i srednjoročne obveznice koje su manje osjetljive na rast kamatnih stopa u cjenovnom smislu i u nekim fondovima, naročito mješovitim fondovima, imamo i više gotovine na računu, odnosno djelomično smo i podinvestirani u obveznice. I zapravo u sljedećim mjesecima mi očekujemo da će ipak biti nešto bolje razdoblje za obveznice. Mislimo da ova kombinacija povišene inflacije, povišenih kamatnih stopa zajedno sa, ajmo reći, usporavanjem ekonomskog rasta će zapravo biti najpovoljnije okružje opet za najsigurnije obveznice istih zemalja o kojoj smo prije pričali. Međutim, mislimo ako se to ostvari da će biti prilike za ulaganje u dugoročnije obveznice i da u tom smislu ne bi trebalo ni držati toliko keša, nego bi trebalo biti investiraniji u obveznice. A onda, nakon što zapravo vidimo, nadamo se tamo negdje u krajem godine, u prvom kvartalu, da su kamatne stope dosegnule svoj neki vrhunac u smislu najava centralnih banaka i da je ekonomska aktivnost, recimo, dotakla neko dno. Mi mislimo da se onda će postati zanimljive i obveznice, riskantnije obveznice, ali onda ćemo tražiti obveznice specifičnih zemalja koje su, recimo, možda otpornije na krizu i imaju nekakve uravnoteženije budžetske deficite, odnosno nemaju veliki dug u odnosu na GDP. I za kraj, Juren, možeš li nam ti reći plan za dioničke strategije za ovaj zadnji kvartal? Pa ovdje smo u proteklih par mjeseci već bili pozicionirani u defanzivnije sektore i imamo povišene razine novca na računu. Ono što je plan i dalje zadržati tako nekakvu alokaciju i primarno mislimo na sektore poput zdravstva ili osnovnih potrošačkih dobara koji su povijesno uvijek se pokazali otporni na ovakva razdoblja stresa na dioničkim tržištima, čisto zbog neelastičnosti potražnje za tim dobrima. No, trebamo napomenuti da kako ovaj pad ide, tako se i približava razdoblje koje bi, iako to još uvijek nije slučaj, približava se razdoblje u kojem bi počeli postepeno investirati natrag te novce na tržište i tu bi moglo doći također i do nekakve rotacije u sektorima, gdje bi se više preferirali onda sektori koji su negativno korelirani sa kamatnim stopama i kojima pomaže nekakav oporavak gospodarstva. I tu treba imati na umu da su dionice uglavnom ispred gospodarstva u smislu da dosta često oporavak na dioničkim tržištima dolazi prije zapravo onog što mi vidimo stvarno, odnosno oporavka u gospodarstvu. Pa ćemo u tom kontekstu pratiti, kažem, još nije vrijeme iz razloga koje smo malo prije naveli, ali bliže, ajmo to tako reći. I za kraj, ono što bi još spomenuo, geografski tu i dalje preferiramo više SAD nego Europu, razlozi su isti, energetska kriza i dalje jako velik uteg za kompanije u Europi i još tu moramo vidjeti kako će rješenja smisliti. Do tada preferiramo SAD. Jure i Dario, hvala vam na vašem izlaganju. Dragi gledatelji, hvala vama na pažnji. Komentare svakog pojedinog fonda možete pronaći u našem mjesečnom izvještaju. Za sve upite možete nam se obratiti putem maila prodaja@intercapital.hr, a možete se prijaviti i za sastanak 1 na 1. Hvala i doviđenja!